Skinimo tu mrtvu zmiju laži sa nas. Samo jednim pitanjem: gdje je Gospod danas? Ako je obećao da će biti u sve dane, a evo mi pitamo, a gdje je evo u ovaj dan preobraženja? Gdje je? Treba nam. Bolesni smo, treba nam iscijelitelj. Grešni smo, treba nam onaj koji vlast ima otpuštati grijehe. Smrtni smo, treba nam onaj koji obesmrćuje. Otrovani lažju, treba nam onaj koji jeste istina i istinom liječi. Ugroženi smo, treba nam spasitelj. I mi znamo da je on obećao da će biti sa nama. I mi znamo da on nikad ne laže i da nikad nikoga slagao nije. Dakle, postavljamo, evo na današnji dan, evo i u ovo praznično veče, to tako strašno za tamu i ubitačno za mračnu zmiju, za Satan, pitanje: gdje je Gospod danas? Gdje je u ovaj današnji dan? Gdje je onaj koji se preobrazio na gori Tavoru? Gdje je onaj koji sve bolesti liječi? Gdje je onaj koji mrtve vaskrsava? Gdje je Bog otaca naših? Gdje je Bog apostola, mučenika, svetitelja, podvižnika, ispovjednika i pravednika? Gdje je on danas, braćo i sestre? Evo, sve smo uspjeli da lociramo. Sve smo uspjeli da odredimo. Evo sad možemo da pratimo da li je avion iz Frankfurta sletio na podgorički aerodrom ili iz nekog drugog grada na Tivatski. Sve nam je dato da znamo gdje se ko nalazi. Je li u vazduhu ili na zemlji? Gdje je ko što kupio? Gdje je ko što i koliko platio? Koliko je novca podignuto danas, a koliko prije pola godine? Dakle, imamo gotovo apsolutnu evidenciju svega i svačega i ničega. Međutim, ispade da samo ono što je najbitnije, onoga koji je jedina naša suštinska potreba, ne znamo da lociramo. Gdje je Gospod danas, braćo i sestre? Pa gdje je ta svjetlost od svjetlosti? Evo smo ispovjedili u simbolu vjere. Gdje je Sin Božji danas? Gdje je onaj koji je vaskrsao iz mrtvih? Gdje je onaj koji se vaznio na nebesa? Gdje nam je on danas, braćo i sestre? To je pitanje kojim treba da probavamo silu tame. Ništa drugo, samo to da pitamo. Gdje je Gospod danas? Gdje je onaj koji svjetlost božansku nosi u ljudskoj prirodi? To jeste tajna ovog praznika, gdje je Sin Božji, iako jedan od nas, pustio jedan zrak božanstva iz svoje ljudske prirode, kroz svoju ljudsku prirodu otkrio da nije običan čovjek, nego Bog od Boga i svjetlost od svjetlosti, koja je rođena, a ne stvorena, prije svih vjekova. I pogledajte, kao takav predstavlja nezamjenjivu kariku za koju naša bića treba da se zakače. On nam to nudi. Kaže, evo mene, drži se mene, ili, ajde bolje, kroz onu liturgijsku dobru stavu, uzmite me i jedite me, pijte me,
Ja sam vaš život, ja sam vaš spasitelj. Kroz zajednicu sa mnom ulazite u zajednicu koja je iznad vremena, jer ja sam rođen od Oca prije svih vjekova i čim si ušao u zajednicu sa mnom, tebe vrijeme više ne može da steže, ne može da te ograničava, jer si postao jedno sa mnom, a ja sam, kako ti to ispovijedaš i to vrlo dobro, sa svima svetima, ja sam svjetlost od svjetlosti, ja sam Bog istiniti, od Boga istinitog, ja sam rođen, a ne stvoren. Ja sam bespočetan Otcu. I to što sam među vama, to je veliki dar za vas. Ne veliki dar, nego najveći. Otac nema nikog većeg da vam dariva do mene jedinorodnoga Sina. Ja brata nemam, ali možemo svi da budemo u jedinstvu, svi možete da budete moja braća, da budete moj narod, ali treba se sjedinite sa mnom i još nešto, a to će vam Otac reći. I onda Sin daje Otcu da on kaže, a čuli ste u današnjem evanđelju, šta je Otac rekao? Tu, pred Sinom i pred svima nama. Šta je Otac rekao? Ovo je Sin moj ljubljeni, koji je po mojoj volji. Njega slušajte. Sve što vam bude govorio, sve slušajte. Isto to će reći i Majka Božja. Što god vam kaže, učinite, poslušajte ga i sve će biti dobro. Evo, braće i sestre, mi postavili smo pitanje jer imamo odgovor. Isti on, dakle svjetlost od svjetlosti, Bog istiniti, od Boga istiniti, jedinorodni, od Oca rođen prije svih vjekova, razumijete? Prije vremena. A evo ga danas, u današnjem danu. Besmrtan, istinit, premudar, pravedan, svet, blag, čovjekoljubiv, ama baš sve ono što nama treba, što tražimo i skupo plaćamo, uvijek bivajući prevareni. Dakle, evo ga među nama onaj koji nam je potreban, a nalazi se, braćo i sestre, to je sad vrlo bitno, evo da lociramo. To ne mogu sateliti da nam odrede, jer sateliti završavaju posao u najvećoj mjeri za tamo, znate, kao sve znamo, sve vidimo, sve nadziremo, sve nadgledamo, a ono glavno ispuštaju. Znati kaže gdje da skreneš, gdje da staneš, ali ni jedan satelit, ni jedna navigacija ne kaže idi pravo pa desno, hram je tu na 100 metara i čekaj svetu liturgiju i tu ti je sve i nemoj više ništa da me pitaš, ja sam završio sa navođenjem, eto ti ga sad on je put, on je istina, on je život, ja koliko sam mogao sam, mene dalje više, nemo ništa da pitaš. Ali nisu takvi ti uređaji, nego nas ubacuju te kružne tokove smrti. Samo crkvena navigacija, blagodatna navigacija naših svetih praznika, evo kao i večeras, preobraženje i crkva ne obmanjuje svoju djecu, nego u crkvu i na liturgiju. I evo ga, braćo i sestre, baš on, Gospod naš, preobraženi Gospod je tu među nama, da nam tu svjetlost preda kroz svetu tajnu pričešća. Evo, naš brat Ivan je primio svetu tajnu krštenja večeras, pa je primio svetu tajnu miropomazanja i evo sad će da primi i svetu tajnu pričešća. Našao je Gospod, istog onog
Gospoda koga su apostoli gledali na gori Tavor, koga nisu našli u grobu, koga su viđali kako se vaznosi na nebesu i koga su čuli kako je obećao da će biti s njima u tajni crkve Duhom Svetim. I evo ga, braćo i sestre, to je on, liturgija, pa to je njegovo prisustvo. Što kažu sveti oci, nemoj da sumnjaš, to je zaista njegovo tijelo, to je zaista njegova krv. To je on tako uredio da možemo lagano, fino, pristupačno da ga imamo i da se sa njim sjedinjujemo i tu njegovu svjetlost da primamo, ali i da ga slušamo. Ko sluša Sina, blagoslov Otca počiva na njemu, a blagoslov Otca je blagodat Duha Svetog. Zato